Ja sam čuo kao osoba, ne čitajući društvene mreže, nego je došlo od ljudi koji me znaju i prate ovo i čitaju novine sljedeće. Sad ću vam reći da shvatite. Sigurno je to dijete od nekoga HDZ-ovca kojeg država štiti. Laž. Nije. To je dijete od jedne od dužnosnica u Ministarstvu turizma. Laž. Nije. To je dijete od nekoga koji je povezan sa Ministarstvom znanosti i obrazovanja. Laž. Nije. Dotle se došlo da je dijete od jedne od najviših dužnosnica u Vladi Republike Hrvatske. Laž. Nije. Dakle, u tom društvenom mrežnom eteru količina neistina, laži, manipulacija, kao i oko Insatu. Dakle, sve laži. Hrpetina laži, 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 pa neka talog laži postane istina. Tako i ovdje. Nije nikog dužnosnika, nije bilo kojeg člana vlade, koliko ja shvaćam, nije nikoga ko radi u bilo kakvoj državnoj službi, nego je dijete svojih roditelja. I nema veze s politikom, nema veze s državom, izgleda da čak nije vezan iz HDZ-a. Zamislite vi to. I mi danima ovdje, dobro da smo to pitali, sad zaboravio sam na to, trpimo u tom društvenom mrežnom lažnom prostoru, koji isto neka kaca ili talog postaje sa tim lažima, kao što su talog i ovi koji lažu ljude oko hrvatskih vojnika u Ukrajini, da mi ne možemo više doći do istine. To je, nesnosno je to. Nesnosno. Ja ne znam kako je to moguće da toliko laži s kojima mi živimo u eteru, se pravimo da nisu laži. To nije u redu. To jednostavno nije okej. A hvala vama, hvala na pitanje. Ja vam čestitam.